našim životima, da nam je dosta lopovluka, da nam je dosta korupcije i kriminala, da nam je dosta mafijaških ubojstava. Danas smo ovdje u ime svih gladnih umirovljenika koji su svoju mirovinu zaslužili poštenim radom. Ovdje smo u ime svih bolesnika koji ne mogu platiti potrebne im lijekove i skrb. Ovdje smo u ime svih umirućih za kojih nema mjesta u bolnicama. Ovdje smo u ime svih prevarenih ljudi koji su se odrekli svoga života, ponudili ga na tlanu za stvaranje ove države. Danas smo ovdje i zbog toga što nam je dosta bijede i stezanja kaiša. Ovdje smo i zbog toga što ne želimo da naša djeca, studenti, idu u potrazi za poslom i egzistencijom, te bježe iz slobodne nam Hrvatske. Ovdje smo u ime djece koja rastu u društvu bez ikakvih moralnih vrijednosti. I zbog toga smo tu. Ovdje smo u znak solidarnosti s našim djedovima, s našim bakama, očevima i majkama koji žive na rubu egzistencije. Jer mnogi od njih egzistenciju traže u kantama za smeće. Ovdje smo u ime